Dobar dan, zovem se Mevzeta Jaskić, dolazim iz Bosne, živim i radim u Njemačkoj. Ovim putem bih htjela se zahvalim gospodinu Omeroviću za njegove terapije, kako ove što se plaćaju, tako još više za one koje su besplatne, naravno. Navodim da sam puno puta učestvovala u terapijama, tako rekući od samog početka. I iz početka sam bila velika skeptika, dok se nisam uvjerila na svojoj koži da stvarno pomaže. Najveća pomoć, bar kod mene, je bila bolovi u leđima, štitnjača, za koju sam pravila možda 10 puta terapiju, jer je to mjesto gdje čovjek može dugo držati ruku, da mu nije teško ili naporno. I mislila sam, svako uspije, uspije. Te sam se uvjela sa liječničkim nalazom da je stvarno uspjelo, što znači da su knote nestale i da je štitnjača na granici normale. Zadnji gdje sam pravila terapiju kod gospodina Omerovića bila je terapija protiv pušenja na daljinu. Čisto nisam vjerovala da može nakon jednog tretmana da čovjek koji 30 godina puši prestane da puši. Meni se desilo. Ja sam prestala. Tako da sam, recimo, od novembra mjeseca nepušač. Tu sam dobila par kila, ali se nadam da će oni da odu. Važno da sam prestala da pušim. I to je to. Jedno veliko hvala za gospodina Omerovića, za sve terapije što nam pruža. Hvala puno i do sljedećeg puta.